same sve. Sve same. Ne samo one, bilo koje žene koje to sebi dozvole. A jebote, Bob. U tom slučaju je glupa, kralju. Čovjek je izveo iz takta dvije djevojke koje su izašle zbog njega. Znači, dvije djevojke su doživjele nervni slom zbog njega. To je logično i to je činjenica, razumiješ ti mene, kralju. I ti dozvoliš sebi da se ti s Jacksonom koji samo dođe da jebe ovdje, koji zna ljudi da on hoće da jede. Šta? I da jede. I da, da jede i da jebe. Čovjek je zato tu, kralju. On samo razmišlja koga će jebati, jel tako, majstore? Da. On ima spisak koga hoće da jebe, kralju. To je čovjek taj, to je to, razumiješ? I ti dozvoliš sebi da te da ti zaljubiš u tu osobu. Tačno. To je čovjek za mene glup. Tačno. Svesta si da čovjek hoće samo da jebe i to je to. Poeta je cijele priče. Dobro, ona je očekivala od njega više. Od koga čovjek, čekaj, jel može pametna osoba da očekuje njega više, objasni mi. Pa evo Mina očekuje. Ona, jel? Pa je ona isto i pametna i ona je inteligentna isto djevojka. Sve su inteligentne djevojke. Izvini. To je u suštini prijazno najbolja slovo. Varijanta da za budućnost njihovu. Krv ti jebem u pizu. Sve što ideš da se jebeš s nekim i onda ti đavo kriv, onda đavo ti kriv, eto, to posle, nisi glup. Čovjek nema emocije ni prema sebi, a ne prema nekoj djevojci. Tu jebem ti život, ja budala se miješam, budala.